policijski službenici Policijske uprave Požeško-slavonske tijekom cijelog ovog tjedna, odnosno u razdoblju od 11. do 17. ožujka, provode preventivno represivnu akciju usmjerenu na nadzor korištenja sigurnosnog pojasa u vozilima. I više o samoj akciji će reći voditelj poslova prometne policije Zvonimir Lukačević. Znači, kako je kolegica rekla, u okviru mreže prometnih policija Roadpola na području Europske unije, policija tijekom cijele godine provodi ciljane aktivnosti u cilju povećanja sigurnosti cestovnog prometa. U ovome tjednu od 11. do 17. ožujka policijski službenici provode pojačane aktivnosti nadzora korištenja sigurnosnog pojasa. Prekršaji nekorištenja sigurnosnog pojasa jedan su od četiri glavne ubojice u prometu, a sigurnosni pojas je jedan od najznačajnijih faktora pasivne sigurnosti u vozilima koji se mogu nalaziti. Statistički pokazatelji upravo to pokazuju. Prošle godine u Republici Hrvatskoj od 117 osoba u osobnim automobilima koji su poginuli, skoro 50% njih pojas nije koristilo. Ne možemo reći da bi svi bili spašeni, ali sigurno taj broj poginulih bio bi manji. Pored toga, još je 213 osoba takvih je u tim vozilima teško ozlijeđeno, a 413 je lakše ozlijeđeno. Ista takva situacija i na području ove uprave. Srećom Milane nismo imali poginulih u osobnim automobilima, međutim imali smo teško i lakše ozlijeđenih i kažem upravo na tom tragu, korištenjem pojasa sigurno da bi te posljedice bile lakše. Policija u prometu godišnje zabilježi preko 78.000 prekršaja nekorištenja sigurnosnog pojasa. Na području naše uprave to je nešto preko 1200 takvih prekršaja. Kazna propisana za nekorištenje sigurnosnog pojasa je 130 eura. Zakonska obveza je korištenje pojasa na svim mjestima gdje je pojas ugrađen.